Danas ćete, moji dragi gledatelji, saznati da li imate išias. To je jedna od najčešćih bolesti kralježnice i što vam ja dugi niz godina svakodnevno viđam u svojoj ordinaciji. Nešto ću vam više reći o samoj anatomskoj strukturi kralježnice, što je jako bitno da kasnije shvatite zašto imate ovaj problem, koji su naravno simptomi. I na kraju emisije ću vam dati mojih izvanrednih savjeta kako ćete prirodno i sigurno ukloniti tegobe vezano sa ovom vrstom bolesti kralježnice. Da bi malo bolje, moji dragi gledatelji, shvatili zašto zapravo nastaje išias i koji su njegovi glavni simptomi, morate shvatiti da ključnu ulogu u ovome igraju određene strukture našega tijela. I tu prije svega ovdje govorimo o mozgu, leđnoj moždini i nešto što se nazivaju živci. Naša leđna moždina ili kralježničina moždina ćete mi lijepo shvatiti kao da je jedna nit debljine kao mali prst koji se direktno spaja sa našim mozgom u ovome gornjem dijelu kralježnice. I kroz našu cijelu kralježnicu prolazi jedan tunel, ajmo ga tako shvatiti, kroz kojega prolazi sama kralježničina, moždina. Rekli smo jedna, ajmo tako reći, kao malo deblja nit koja je sastavljena od milijone ili milijarde različitih vrsta stanica, koji su napravljeni kao snopovi i što je nama jako bitno za reći. Iz cijele naše kralježnice izlaze živci prema ostatku tijela. I to je onaj dio kad se spajamo mozak kroz leđnu moždinu sa ostatkom tijela. Kada dođemo u donji dio naše kralježnice, dakle ovaj dio vezano za išijalgiju, ključni problem svih vas će biti pritisak na ovaj jedan veliki živac koji izlazi iz donjeg dijela leđa, koji se naziva išijadični živac. Ili bi mi još nazvali u medicini nervus išijadicus. I leđna moždina i živci zajedno sa mozgom su ekstremno osjetljive strukture. Vi kada njih pritisnete ili stavite pod nekakav problem i 1 mm, on će početi stvarati vama određenu vrstu problematike. I vi kada malo bolje razmišljate o samoj kralježnici, znate da kroz onaj tunel što smo rekli da se naziva kralježničina moždina, prolazi naša, sama moždina, ona je zaštićena sa samim kralježnicima. Jer naše tijelo štiti upravo tu moždinu od bilo kakvih vanjskih utjecaja. A između svakih kralježaka se nalazi nešto što mi nazivamo intervertebralni disk ili diskus. A njega ćete mi lijepo shvatiti kao da je jastučić koji se nalazi između dva kralježka. I onda imamo strukture kralježnice koje se nazivaju kralježci, diskovi, kralježničina moždina i zadnje ono što je jako bitno, to su živci. A živce ćete mi lijepo shvatiti, kao što smo rekli, da je moždina malo deblja nit i živce ćete mi shvatiti kao tanke niti koje putuju po našem tijelu. Dakle, i oni su odgovorni za prijenos svih onih signala koji dolaze nama iz mozga. Dakle, iz mozga putem kralježničine moždine, putem živaca, impulsi, informacije za cijele naše tijelo. I isto tako obrnuto. I kada mi iz bilo kojih razloga pritisnemo taj išijadični živac koji se nalazi nama u donjem dijelu kralježnice, a njegove oznake će biti L1, L2, L3, L4 ili 5, jer imamo 5 bitnih kralježaka u tom donjem dijelu leđa, vi dobijete išijalgiju ili išias. Koji su najveći uzroci samoga išiasa? Ja ću vam reći po iskustvu rada sa pacijentima zadnjih 23 godine. Dakle, ja sam u svom životu tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta izliječio od bolesti kralježnice. I svaki put, zapravo u najvećem broju slučajeva, vi imate nešto što se naziva hernijacija diska, bulging diska, protruzija diska i slične vrste tegoba. Što to u kratkim crtama znači? Znači da se vaš disk koji se nalazi između kralježaka iskočio iz svoga ležišta. I rekli smo da je sami disk kao jastučić koji je tvoren, ajmo tako reći, od nekog materijala sličnog želeu ili gelu. I kada on iscuri, on počinje pritiskati korijen živca i ovisno koji živac pritišće u donjem dijelu leđa, mi imamo tako određene vrste simptoma. I što se zapravo događa? Prvi simptom kada ćete znati da imate išijalgiju ili išias, biti će osjećaj utrnutosti, žarenja i peckanja koje vama putuje od donjeg dijela leđa. Specijalno ćete osjetiti recimo u kukovima ili oko gluteusa i onda se u gorim situacijama spušta niz nogu. Dakle, osjećaj trnjenja, žarenja, peckanja i sličnih vrsta senzacija koje putuju niz nogu i ako ovakve vrste senzacija
osjećate sve do stopala u izuzetno se teškoj situaciji. Dakle, imate ove vrste signala. Druga perspektiva. Biti će osjećaj bolova koji isto tako putuje u kuk i kroz nogu, ovisno koliko je veći problem. Jer sve to prenosi osjet samoga živca koji izlazi iz donjeg dijela leđa. I mi kada razmišljamo o samo išijalgiji, postoji još određene vrste problema koje mogu uzrokovati, a to su recimo artrotske promjene, osteoartroza, spinalna stenoza i druge vrste perspektiva. U težim oblicima bolesti vi ćete sigurno početi osjećati iznimno otežano hodanje, recimo ukočenost u nozi, krčeve u nogama redovito. To se može biti u nadkoljenici, može biti podkoljenici, može biti skroz do stopala. I u najgorim vrstama same bolesti, kada to bude izuzetno kritično, vi ćete imati osjećaj trnjenja, žarenja, peckanja, bolova i što je još bitnije gubitka snage i osjeta u samoj nogi sve do samoga stopala. I to ono što je zapravo najgore u samom išijalgiji ili išijasu, početak gubitka kontrole same noge. To ono kada pokušate stati, napraviti korak, jednostavno ne možete jer nemate niti balans niti kontrolu. To samo znači da je onaj disk u najvećem broju slučajeva iznimno pritisnuo na korijen živca i ti moramo napraviti iz svih mogućih perspektiva riječi. I još samo zadnja napomena za kraj, u ekstremnom broju slučajeva, u ekstremnim slučajevima zna se dogoditi da išijalgija ili išijas počne vezati se za probleme sa stolicom i sa urinom. Ako počnete gubiti kontrolu nad stolicom i urinom, to su ekstremno teške situacije samoga išijasa. I ovo morate znati. Vodite računa da ovi simptomi se previše ne spuštaju niz nogu. Ja kada mojim pacijentima objašnjavam kolikom su velikom problemu kada imaju recimo išijalgiju ili išijas. Ajme lijepo shvatite nogu kao da vam je jedna skala od 1 do 10 i da vam je na broj 1 tamo negdje oko kuka ili stražnice, a broj 10 vam je dole u stopalu. I što se više spuštate od jedinice prema dolje, vaši simptomi su gore. Dakle, ukoliko imate tegobe recimo do kuka, to su manje problematične tegobe. Ako imate do nadkoljenice, malo su gore, ali ako imate sve tegobe do stopala, nažalost to je ekstremno teško i kasnije problematično za liječiti. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl. Onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.